U kantonalnom sudu u Zenici bit će nastavljeno suđenje Fuadu Kasumoviću i drugima o predmetu Zenica Trans. Optužnicom je uz Kasumovića obuhvaćeno još 11 osoba. U kojoj fazi je postupak, reći će Harun Bošnjak. Pred kantonalnim sudom u Zenici nakon tromjesečne pauze koja je na zahtjev prvooptuženog Fuada Kasumovića zatražena zbog nedavno održanih općih izbora u Bosni i Hercegovini, nastavlja se suđenje u predmetu Fuad Kasumović i drugi u javnosti poznat kao predmet Zenica Trans. Osim zeničkog gradonačelnika, današnjem glavnom pretresu i čitanju optužnice trebali bi pristupiti i ostali osumnjičeni, njih 10. Radi sa o Kasumovićevim najbližim saradnicima kao i bivšim članovima nadzornog odbora i uprave javnog komunalnog preduzeća Zenica Trans prijevoz putnika Zenica. U prethodnom dijelu ovog sudskog procesa svi optuženi izjasnili su se da nisu krivi, a tužilaštvo Zeničko-Dobojskog kantona potvrdilo je da ostaje kod svih prijedloga optužnice koju čini 750 dokumenata sa preko 12.000 stranica, te da će u sklopu suđenja biti ispitana i dva vještaka, predstavnici oštećenih, kao i mnogobrojni svjedoci. Podsjećamo, Kasumović i ostali se terete da su počinili više krivičnih djela i to udruživanje radi činjenja krivičnih djela, zloupotreba položaja ili ovlaštenja, prouzrokovanje stečaja, krivotvorenje službene isprave i nesavjestan rad u službi. Toliko za sada iz Zenice, svakako s više informacija o ovom sudskom procesu u našim narednim informativnim emisijama. Studio.